O pumpa, oi. Što je lijepa sine glava. Aha, sad je pravci da mi se zemljaju. Ljepotica čovječe. Pometač je nekakav kilav, ali dobro.
O, bravo. Dobro. Tomicak. Bravo, Robby. Ajmo Ferencina. To. Ajde Robby. Uvoj. Lijepa plojka. Bravo.
Jel da? Ali znaš kaj, u svim sektorima? Ludnica, baš ono riba grize. Thank you.
sav. Fender Master Cup je ludilo. To
Bravo, Jogi. Fider Master Kupu Karlcu. Riba strašno radi. Dečki u akciji. Ne zna se do samog kraja ko će biti pobjednik. Ja neću. Akcija samo takva, strašna. Od početka do kraja. Da bar spušiš ovu, da si bezobrazan. Drugo mjesto Ninoslav Žagar. Pa dobio bi čovjek. Hvala. Dobivate stav. Prvo mjesto Antonio Horvatić. Hajde Horvatić. To junače. Kako ste?
skupinu tvoju. U V sektoru. Treće mjesto. Marin Sragar. Treće mjesto B sektor. Tako je, B sektor. Drugo mjesto B sektor. Nenad Lovrinčević. I prvo mjesto B sektor Ivan Risek. Risto na Rihtano! Risto poludi! Daj, okreni se za El Niño! Jebeš kranku! El Niño! Sektor C! Treće mjesto! Braslav Sever! Drugo mjesto Igor Habek. I prvo mjesto Dalibor Markotić. Treće mjesto pojedinačno Antonio Horvatić. Vidim bok. Znači Antonio Horvatić, treće mjesto pojedinačno. Tako je. Drugo mjesto sa 26.160 grama Dalibor Markotić. I prvo mjesto za 27.150 grama Ivan Risek. Gotovo, ko je